život je uvijek s onda odlazno i ja se nadam da ćete se vratiti sa nekim novim uspješnim iskustvima. Mi smo došli da se vas pozdravimo, naravno, tek tako. A dobro, ne, ja se nadam svakom priliku ako budete ovamo da se javite sve pa će naravno da budem nekako pretimo dalje vaš napredak i uspjehe. Čini mi se da ste ko zapeta puška. Podupiremo sportaša i vas i ja vam želim uspjeha u vašem životu i budućem gdje god bio. Ne sumnjamo to uopće. Jer u zdravu tijelu, zdravu.